Dobar večer, točno je 19 sati, ja sam Sandra Križanec, počinje dnevnik N1. Iako se o tome dugo pričalo, sada se i dogodilo. Braća Mamić na udaru porezne uprave, jesu li utajili novac od transfera? Mamić se na preskonferenciji obrušio na političke neprijatelje, odnosno vlast. Morat ćete, gospodo, odgovarati pred hrvatskim narodom. Ničija nije dogorila do zore, pa neće ni vaša. O ovoj temi šire razgovaramo s nekadašnjim članom HNS-a Ivanom Brlekovićom. Evo što još donosimo u narednih pola sata. Vlada odbila ponudu Vizija Kroatike za imunološki zavod. Agoniji se ne nazire kraj. Srebrenica opet u fokusu. Srbijanski predsjednik odbija tamo otići. No ministar traži novi tekst rezolucije. Aleksandar Cvetković oslobođen optužbi za genocid počinjen na području enklave. Uzbuna u zapovjedništvu ratne mornarice SAD-a. Što je posrijedi? Poljoprivrednici regije ukazuju na probleme. Volovi pred Hrvatskim ministarstvom poljoprivrede zbog raspolaganja državnim zemljištem. U Bosni pak poljoprivrednici građanima dijele hranu. Mito i utaja poreza. To su razlozi zašto je PNUSKO krenuo u pretres kuća Zdravka i Zorana Mamića. Mamići su trenutno s Dinamom na pripremama u Sloveniji, pa je Zdravko Mamić od tamo reagirao. Tamo je naš reporter Antonio Zavada, a pretrese u Zagrebu i sve vezano za ovu još jednu nogometnu ili političku aferu prati Vojislav Macoko. U Moravskim Toplicama Zdravko Mamić ekspresno je sazvao konferenciju za novinare. Izrekao je svašta. Naš reporter koji je sve pratio trenutno se nalazi u Murskoj Soboti gdje upravo traje trening nogometnog kluba Dinamo. Antonio, Mamić tvrdi kako mu se podmeće kao i mnogo puta do sad. Upravo tako, on je ovdje sada mirno promatrao pripremnu utakmicu Dinama, a nešto ranije vrlo se kratko branio, rekao je kako govora o utaji poreza nema i kako on niti jedan član njegove obitelji nema nikakve veze s time. Vrlo brzo prebacio je svoj govor u, tako možemo reći, u političku arenu, rekao je kako iza svega stoji osobno premijer te SDP vladajuća stranka koja već, kako on kaže, godinama vodi rat protiv Hrvatskog nogometnog saveza. Prisjetio se i bivšeg predsjednika Ivo Josipovića koji je rekao da su hrvatski nogomet zapravo mala mafija, ali i bivšeg ministra obrazovanja Željka Jovanovića koji je rekao kako je hrvatski nogomet močvara koju mora i sušiti. Upravo zbog toga sam Mamić odlučio se i politički obračunati sa svojim novim političkim protivnicima, tako da je sam najavio ulazak u politiku. Evo što je rekao. I ja im poručujem svima, pogotovo ovim koji su na funkcijama, koji su ovo zakuhali, morat ćete, gospodo, odgovarati pred hrvatskim narodom. Ničija nije dogorila do zore, pa neće ni vaša. Opet ću nedvosmisleno reći da je to čista politička namještaljka. Da je to isključivo nešto što je zagurala i tražila politika da se napravi prema meni i mom bratu u postizanju njihovih planova i njihovih ciljeva. U ovom kontekstu je, kaže, i najnovija afera u hrvatskom nogometu koja sumnjiči predsjednika Saveza Davora Šukera da ima veze sa kladioničarskim klubovima, kao i neravni incident na Poljudu gdje se pojavila svastika. Sandra? Antonio, znali se kada se Mamići vraćaju u Hrvatsku? Sandra, ja sam bio ovdje cijeli dan. Mamić ne ostavlja dojam osobe koja želi bježati. On kaže potpuno će surađivati sa hrvatskim vlastima, te je u stalnom kontaktu sa svojim odvjetnicima, a oni mu još nisu naredili da dođe, da se vrati u Zagreb. Tako da ako sve ostane po tom planu, Mamić ostaje ovdje na pripremama Dinama sve do nedjelje kada se vraća u Zagreb. Naravno, pratit ćemo što se sve događa na putu od Slovenije prema Hrvatskoj. Bio je ovo naš reporter Antonio Zavada iz Slovenije. A što se sve događalo od jutra najbolje zna Vojislav Macoko. Nešto prije 9 sati odjeknula je vijest o pretresu nekretnina braće Mamić. Vojo, koji su detalji?
Pa to je dogodilo se nešto što su mnogi navijači Dinama kluba koji je zapravo ostao bez navijača. Svi oni su otišli sa stadiona u zadnjih nekoliko godina razočarani načinom na koji Zdravko Mamić vodi taj klub. Oni su to jako dugo čekali i to se konačno dogodilo. Policija je upala u kuće Zdravka i Zorana Mamića, ali i Damira Vrbanovića, izvršnog dopredsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, a nekadašnjeg direktora nogometnog kluba Dinamo. Pretraživali su im kuće, pretraživali su uredske prostorije u Dinamu u Hrvatskom nogometnom savezu. Osim njih, osumnjičen je jedan djelatnik porezne uprave koji još uvijek nije imenovan, a njega se sumnjiči da je primio mito od braće Mamić. Najbolje da pogledamo kako je to sve danas izgledalo. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, dobu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Najmoćnijim čovjeku hrvatskog nogometa danas vjerojatno nije do pjesme. Policija mu je pretražila kuću i ured u Dinamu. Njega i brata sumnjiči se da su utajili porez od transfera nogometaša. Neugodan sati i sami sad još davati izjave, to su izvidi koji su tajni. Ne mogu vam sad pričati. Evo, samo oko Zdravka Mamića, vidite informaciju da će se on vratiti. Pa naravno će se vratiti, pa ne mislite valjda da će bježati. Molim vas lijepo, hoćete mi otvoriti. Sva trojica osumnjičenih nogometnih moćnika nalazi se izvan zemlje. Mamići su na pripremama u Sloveniji, a Vrbanović navodno u Norveškoj. Samostalni sektor za porezne prevare Ministarstva financija podnio kaznenu prijavu. Temeljem toga USKOK i PNUSKOK, Policijski nacionalni ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminala, provodi hitne izvidne radnje. U svakom slučaju osoba s kojom se kontaktira, odnosno pozvano je, treba se tom pozivu odazvati što prije. Ukoliko to ne napravi, onda će na prijedlog državnog odvjetnika sudac istrage eventualno zatražiti europski uhidbeni nalog. Hrvatski nogometni savez potvrdio je i da su njihove prostorije pretraživane. Bivši ministar sporta danas je slavio u Saboru. Prije 3 godine najavio je isušivanje nogometne močvare. Ja nisam nikada bio fokusiran na Mamića, nego na sve razno razne menadžere koji su koristili svoj posao da bi reketarili nogometaše, da bi ih dovodili u robovlasnički odnos i doživotno od njih uzimali novac. O sumnjivim poslovima obitelji Mamić već se godinama otvoreno priča. Do sad su na sva pitanja i optužbe odgovarali uvredama. Ta im taktika u srazu s istražiteljima neće puno pomoći. Džubre! Džubre! Mučko džubre! Prestani više lagati ovaj napačeni narod! Evo, malo smo se i podsjetili kako je izgledalo i kako se ponaša inače Zdravko Mamić. Ovako je on odgovarao, na primjer, na pitanje da li je njegov sin upleten u sumnjive transfere nogometaša. Kao što smo već rekli, o njegovim aferama se već dugo priča. Sve što je napravio u nogometu, sve od samog početka, kada je ovdje na stadionu Dinamo tjerao Zlatka Canjugu prijetećim u batinama, sve je jedna velika afera. Sada konačno i policija je počela konačno reagirati. 2 puta je do sada uhićivan, svaki put se izvukao. Sandra? Vidjet ćemo hoće li i ovaj put. Bio ovo Vojislav Macoko, reporter N1 televizije. Gost Dnevnika Ivan Brleković, bivši dopredsjednik HNS-a, dobrodošli u Dnevnik N1. Dobar večer. Na neki način vi ste osobno na ovo dugo upozoravali i konačno izašli ste iz HNS-a upravo zbog brojnih afera. Što kažete na ovaj epilog? Hoće li se i ovaj put Mamić izvući? A teško mi na to odgovoriti. Ja nisam niti USKOK, niti policija, niti sud. U svakom slučaju, ujutro se je mislilo da se zapravo radi o nekakvim predistražnim radnjama oko njihovog privatnog obiteljskog biznisa, ali očito da je policija i USKOK da su ušli i u Dinamo i u Hrvatski nogometni savez, tako da se radi o jednoj široj akciji, dakle uključeni su i poslovi vezani uz nogomet. Međutim, kao što je svaki čovjek nevin dok mu se ne dokaže krivnja putem suda, putem sudske presude, to isto vrijedi i za gospodina Mamića i ne bi bilo korektno niti fair prejudicirati neke stvari. Pa što kažete na ovo
političko, dakle, optuživanje da je to zapravo predizborni trik SDP-a, evo, oglasio se HDZ. Netom prije dnevnika dobili smo priopćenje da drže neprimjerenim izjave dužnosnika SDP-a, a da se slažu s istragom protiv Zdravka Mamića i da podupiru funkcioniranje pravne države. Ja ne znam za tu najnoviju izjavu HDZ-a, ali ona je jedan stereotip, jedan standard. Naše dvije vodeće stranke se stalno prepucavaju oko toga kad je neko ovaj, pod istragom iz HDZ-a, onda se prebacuje na drugu, prebacuje se ovim lijevima, kad je neko desni, onda prebacuje, tako da ovo nije ništa neobičajeno. Dakle, to samo govori da je predizborna kampanja kod nas već de facto u punom jeku i da je počelo oštro i žestoko i da će se tako i nastaviti, da će se puno toga, pa i puno prljaštine u toj predizbornoj kampanji ćemo biti svjedoci. I za kraj, evo, puno je afera iza Mamića, kao što sam rekla u uvodu, mnogima ste sami svjedočili slučaj Česma, šamaranje šefa tajne službe, svašta izgovoreno ministru sporta. Što kažete, je li baš sada pravi trenutak, je li PNUSKOK, odnosno Porezna uprava, u pravi trenutak reagirala, ili opet pitam da li je to izborno? Ja moram vas demantirati, korigirati. Ja nikad nisam sudjelovao i niti bio sudionik ni svjedok bilo kakvih kriminalnih radnji gospodina Mamića, niti ja znam da ih je on počinio. Mm-hmm. Ja sam bio samo član i potpredsjednik Hrvatskog nogometnog saveza. On je nestašan dečko, da tako kažem. Bilo je njegovih burnih istupa na tim sjednicama. Vrlo je sposoban menadžer, imao je puno igrača u svojoj agenciji, ali ne mogu ovdje pod zakljetvom mogu reći da ne znam da bi on počinio neko kazneno djelo. Ali situacija je sada već ova afera sa gospodinom Šukerom i ova pokretanje u Njemačkoj, pitanje njegovog sudjelovanja, namještanja sudjelovanja, kontakti sa braćom Šapinom, pa ova svastika na Poljudu. To sve govori da je u Hrvatskom nogometnom savezu zaista je trulo i vrijeme je da se tako jedna značajna društvena institucija kao što je Hrvatski nogometni savez pročisti i očisti. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala i vama. Još malo o nogometnim skandalima. Sjedinjene Države zatražile su od Švicarske izručenje sedmorice dužnosnika FIFA uhićenih pod korupcijom temeljem istrage američkog FBI-a. Švicarske pravosudne vlasti zatražile su saslušanje o ovom zahtjevu. A u nastavku dnevnika donosimo. Poljoprivrednici regije ukazuju na probleme, volovi pred Hrvatskim ministarstvom poljoprivrede zbog raspolaganja državnim zemljištem. U Bosni pak poljoprivrednici građanima dijele hranu. Vlada je na sjednici odbila ponudu društva Vizija Kroatika za kupnju državnog portfelja u Imunološkom zavodu. Državni ured za upravljanje državnom imovinom zadužen je da odluku o novom natječaju pripremi u roku od 30 dana. Radnici Imunološkog zavoda ne mogu više čekati, a pogotovo ne još 30 dana za novi natječaj. Mi smo zapravo klinički mrtvi. Posljednju plaću smo primili u travnju i to je bila plaća za veljaču. Dakle, ja nemam plaću, ja i mi, moji kolege i kolegice u Imunološkom zavodu, nemamo plaću za ožujak, travanj, svibanj, a još malo pa i lipanj. Ministar gospodarstva tvrdi da je odluku donio nakon što se konzultirao sa upravom i sindikatima. Ova ponuda, niti tvrtka, niti model ne daju niti povjerenje, niti garancije za dugoročnu održivost Imunološkog i to je najbitniji razlog. Na nama je sada, i to sam tražio od uprave, da hitno nađu izvor sredstava iz bilo koje financijske institucije za isplatu zaostalih plaća i da se, ako bude sve u redu, za mjesec dana vrate proizvodne dozvole. A onda se u miru može Imunološki privesti stabilnom poslovanju. No sindikalna povjerenica Imunološko kaže kako se s njima nisu konzultirali. Ne znam otkad to vlada sluša sindikate. To bi bilo krasno. Ako smo do tuda stigli, to bi bilo jako lijepo. Nema konzultacija sa sindikatima. Ono što sindikati od prvog dana, a to ću ponoviti i sutra i preko sutra i koliko god bude trebalo, mi smo protiv privatizacije Imunološkog zavoda bilo kome. Ali ja nisam vidjela naravno ponudu Vizije Kroatike. Vidio je DUDI, a
sindikat, no i Vlada Republike Hrvatske. Mi kao sindikat ju vidjeli nismo. U viziji Kroatici sumnjaju u vladino objašnjenje. Dakle, on se sad pokušava sakriti iza sindikata i uprava Imunološkog zavoda, no jedina i prava istina je da je ovo politička odluka ministra Vrdoljaka koju je podržala Vlada. Vizija Kroatika ispunila sve uvjete koji su od nas tražili. Napominju da bi bila izrazito loša odluka da se Imunološki proda bilo kojem pojedincu, jer krv ljudi besplatno daruju i nitko ne smije zarađivati na tome. Ne žele, kažu, špekulirati što je uzrok vladine odbijenice. Po mom mišljenju bi valjalo pozornost obratiti na iznimno vrijedne sojeve koji se nalaze u zavodu i bilo bi dobro kad bi nadležna tijela provjerila je li možda nešto tamo nedostaje. Tamo svaka je provetica vrijedi 20 milijuna dolara. Neće, kažu, odustati jer žele spasiti Imunološki zavod. Tina Kosor, N1, Zagreb. Izbor za glavnog tajnika UN-a nije izbor za predsjednika mjesne zajednice, pa će svaka stranka u Hrvatskoj imati svog kandidata, izjavila je Vesna Pusić, komentirajući navode da će HDZ imati svog kandidata trenutnog veleposlanika u Indiji Amira Muharemija, kojeg navodno podržava i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Za tu podršku, kaže, ona nije čula. Pusić dodaje kako je generalno mala šansa da ona dobije mandat, no kako ipak postoji. Što se pak tiče mogućnosti da jedna zemlja ima dva kandidata za dužnost glavnog tajnika UN-a, dodaje kako je u cijeloj povijesti UN-a Vijeće sigurnosti od svih kandidata na kraju predlagalo samo jednog. Naravno, niko realno ne misli da bi bilo ovaj drugi kandidat mogao to uspjeti, nego samo pokazuje stav HDZ-a ili barem dijela HDZ-a da ako Hrvatska ima za nešto šansu, ali to nije njihov čovjek, onda bolje da zemlja izgubi šansu nego da bude netko ko nije njihov. To nije način da se vodi ni vanjska politika, a bome niti zemlja. Do kraja dnevnika ćemo i do Splita. Ultra Europe festival je oveće godine privući desetke tisuća posjetitelja. Iako je ranije najavljivao da je spreman ići, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić neće otići u Srebrenicu. On čeka da se bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović odluči pokloniti srpskim žrtvama u Kravicama, Bratuncu i drugim mjestima, rekao je Nikolićev savjetnik Ivan Mrkić. S druge strane, Srbija za sad još nije pozvana na sjednicu Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda. Naime, među zemljama Vijeća još uvijek traju konzultacije i usuglašavanje teksta prijedloga rezolucije Velike Britanije o Srebrenici i još uvijek nije poznato kakav će se tekst naći pred vijećem. A Aleksandar Cvetković oslobođen je optužbi za genocid. Nakon provedenih dokaza i njihove ocjene, sudsko vijeće nije moglo utvrditi odgovornost optuženog za djela za koja se tereti. A tereti ga se da je kao pripadnik Vojske Republike Srpske krajem lipnja 1995. sudjelovao u izvođenju prvog napada na UN zaštićenu zonu Srebrenica. Oslobođen je optužba u kojoj se tereti za sudjelovanje u ubojstvima muškaraca i dječaka Bošnjaka. Tada je pogubljeno najmanje 900 zarobljenih muškaraca i dječaka Bošnjaka iz Srebrenice, dok su samo dva zarobljenika preživjela. Idemo odmah do suda BiH u Sarajevu. Tamo je Amir Krivošija. Amire, kako je sud obrazložio odluku i što kaže u tužiteljstvu? Pa oslobađajuća odluka za Cvetkovića zbog nedostatka individualnih dokaza, kažu u sudu Bosne i Hercegovine. Radi se o tome da su samo dva svjedoka posvjedočila da je on učestvovao u masovnim egzekucijama u Branjevu, dok su četiri osuđene osobe rekle da on nije učestvovao u tim ubistvima. Riječ je o čovjeku koji je prije dvije godine izručen Bosni i Hercegovini iz Izraela. Današnjom presudom on je oslobođen i da je učestvovao u dva napada na Srebrenicu krajem juna i 11. jula 1995. godine, jer je nekoliko svjedoka posvjedočilo da on tih dana tamo nije bio. Kada je riječ o Branjevu, u tužilaštvu Bosne i Hercegovine su posebno iznenađeni i razočarani, najavljuju da će uložiti žalbu. Postoji mogućnost da će ova oslobađajuća presuda biti preinačena u osuđujuću, no danas sam razgovarao s nekoliko analitičara koji kažu da će do toga teško doći s obzirom na manjak relevantnih svjedoka tužilaštva Bosne i Hercegovine. Žrtve su s druge strane jako razočarane, kažu da im je potpuno poljuljano povjerenje u sud Bosne i Hercegovine i tužilaštvo. Danas sam slušao jedno potresno svjedočenje u kojem se kaže da je potpuno nemoguće da Cvetković nije učestvovao u masovnim pogubljenjima u Branjevu. Sandra. Vidjet ćemo što će biti s rezolucijom. Hvala ti, Amire. Bio je ovo reporter N1 iz Sarajeva, Amir Krivošija.
Tvrtka British Petroleum objavila je da je postigla dogovor s vladom SAD-a i pet američkih saveznih država o odšteti u visini od 18,7 milijardi dolara za curanje nafte u Meksičkom zaljevu 2010. godine. Američko ministarstvo pravosuđa otkrilo je da bi to mogla biti najviša nagodba s pojedinačnim entitetom u američkoj povijesti. U eksploziji naftne platforme 20. travnja 2010. i razljevanju nafte poginulo je 11 radnika, a izlivena nafta gotovo je 3 mjeseca zapljuskivala obale više američkih država. A Grčku zapljusku nova informacija uoči referenduma u nedjelju. Prema njima, broj onih koji će glasovati za i protiv angažmana s trojkom je izjednačen. U redu ispred bankomata. Tako počinju predreferendumski dani većine Grka čiji novac je zarobljen u bankama. I dalje, a tako će izvesno biti do nedeljnog referenduma, mogu da podignu svega po 60 eura dnevno. I to nakon što su iz banaka povukli 8 milijardi evra za svega nekoliko dana. Osim u slučaju banaka, atinska svakodnevica na prvi pogled deluje nepromenjeno. Na pumpama ima goriva, u radnjama dovoljno robe, firme i lokali redovno rade. Međutim, kod ljudi se osjeća neizvesnost i strah. Šta će se dogoditi nakon što u nedelju na referendumskom listiću zaokruže da, odnosno ne? Krizu zato osjećaju preduzetnici. Koliko proverili smo kod Tasosa Avgustidisa, vlasnika radionice za proizvodnju 3D štampača. Kaže da dramatično gubi klijente. Nije jedini. Mala privreda kleca zbog nedostatka gotovine, mnogi ne mogu da plate dobavljače, a lokalni mediji javljaju da su počela otpuštanja. So we advertise the workshop. Mi oglašavamo našu radionicu i ljudi se prijavljuju. Nakon poslednjeg oglasa niko se nije prijavio, a pre toga smo uvek bili puni. Kriza se osjeća i u turizmu, gde je, kako je objavljeno, otkazano 50.000 aranžmana. Grčka je i duboko podeljena zemlja. Tome, smatraju analitičari, doprinose agresivne kampanje proevropskih partija kao i vladajuće koalicije. Grci su i u strahu jer ne mogu da pretpostave šta može sve da se desi nakon referenduma. Nemamo jasan odgovor na pitanje šta se dešava sutradan ako se na referendumu izabere da. Da li će, na primjer, banke i dalje da ostanu zatvorene? Ono što Grke posebno pogađa jesu poruke koje dolaze iz inostranstva. Pa ipak strah od neizvesnosti izgleda čini svoje, te kako pokazuje istraživanja, sve više jača opcija koja se zalaže za plan evropskih poverilaca. Vojislav Stevanović, N1 Atina. Pucnjava koje nije bilo. Naime, zapovjedništvo Mornarice i njegova okolica u glavnom američkom gradu Washingtonu blokirali su oko 7.45 po mjesnom vremenu nakon dojave o napadu. Policija je evakuirala zapovjedništvo, a cijela okolica blokirana je. U istragu i pregled terena uključio se Ured za domovinsku sigurnost, FBI i druge nadležne institucije. U međuvremenu se ustanovilo da nije bilo žrtava ni štete, a naposljetku je postalo očito da nije bilo ni napada. Uzbunu je očito izazvao netko kome se učinilo da je čuo pucnjeve. Nekoliko sati nakon što je područje blokirano, vlasti su dale znak za prestanak opasnosti, no oprez Amerikanaca treba promatrati i u svjetlu krvoprolića koje se dogodilo u zgradi zapovjedništva 2013. kada je bivši mornar Aaron Alexis ubio 12 osoba. Bikovi u Zagrebu, ali ne kao dio umjetničkog performansa, roda ili korida, već u znaku prosvjeda. Trojica braće i Đurđanaca pored Đakova smatraju da se jedino ovako mogu izboriti za ispašu. Pet bikova na zelenoj površini u centru Zagreba. Prolaznicima atrakcija, no vlasnici su tu jer su tvrde ostali bez zemljišta. Uzeli su nam zemlju koju radimo preko 15 godina, a ujedno su nam dodijelili zemlju, pošto nam fali zemlje kao stočarima, oko 190 hektara, a to sam dodijelili poplavno područje. Na natječaju je zemlju dobio vlasnik druge farme, za kojeg braća Markić tvrde da je lažirao dokumentaciju. Kada utvori dokumentaciju, da ima zaposlene i da ima stoku. I kada je natječaj završen, dali su njemu zemlju. Tužbe im nisu pomogle, pa su s bikovima u prosvjedu, no na resornog ministra nisu uspjeli utjecati. 622 hektara zemljišta koje obrađuju, od toga gotovo 500 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta, ne daje nikom pravo da provodi kao bojštinu. U Agenciji za poljoprivredno zemljište pojašnjavaju da je Markićima na natječaju kojim nisu zadovoljni dodijeljen 271 hektar zemlje, a oni negoduju zbog 37 hektara koje su dobili drugi. Nije stvar oduzimanja niti davanja zemljišta, stvar je sustava i transparentnog postupka javnog poziva gdje postoji određeni sustav bodovanja na temelju kojeg se zemljište ili dobije na natječaju ili ne. Iako je DORH natječaj potvrdio, braća Markić traže da se ponovno istraži, a bikoviće kažu do tada biti atrakcija u Zagrebu.
Ivana Franić, N1 Zagreb. Ništa bolja slika ni u BiH. Poljoprivrednici su danas podijelili nekoliko tona poljoprivrednih proizvoda ispred zgrade Federalnog ministarstva financija u Sarajevu i to u znak prosvjeda zbog kašnjenja u isplati poticaja. Tonji bona. Nekoliko tona hrane nije bilo dovoljno za sve ruke koji su danas pružene ispred Federalnog ministarstva financija, gdje se zaustavio kombi sa povrćem. Poljoprivrednici su pripremili kupus, krompir i krastavac, koji su već od 9 sati nestrpljivo čekali penzioneri i pretežno starije osobe. Za mnoge od njih povrće jedini obrok koji će danas imati. Gladni su, ali ne mogu da dođu, da se... Vidiš, oni su rekli u dva reda, ima 10 redova. Ne moraš dihat, vole. To za kilo krompira se gura. Eto, ne da javnost. Oni imaju po svi sve milijara plata, a nema hljeba da jede. Oni se lektaju za fotelje i za stolca, a briga nije i za poljoprivredu, i za penzionere, i za radnike, i za sve ostalo. Slične izjave čujemo od poljoprivrednika koji su besplatno podijelili svoje proizvode, umjesto da i ponovno daju u bescjenje. Naredni put umjesto kombija pojavit će se sa kamionima. Ukoliko zaista ništa naše vlasti ne preduzmu, a to je da nam isplate poticaje koje dugo iz 2014. godine kompletno, znači sve, da se nađe način i dogovori dinamika isplate poticaja za ovu godinu i ukoliko se ništa ne učini da u tržnim centrima bude 50% naših proizvoda. Na sjednici federalne vlade razgovaralo se o programu poticajnih mjera, no resorni ministar nije mogao biti konkretan. Ove godine vlada je planirala 60 miliona maraka. Za ranija dugovanja nema novca. Ja očekujem da ćemo krenuti sa stabiliziranjem stanja u oblasti poljoprivrede, a tu stabilizaciju stanja sigurno nećemo postići svakodnevnim protestima. Uprava za inspekcijske poslove obradile dio dugovanja prema poljoprivrednicima. Tvrde da je gotovo 40% poticaja neutemeljeno i neće biti isplaćeno. S druge strane, na redu je 400 predmeta ulaganja u kapitalne projekte. Sve to iz vremena mandata Jerka Ivankovića. Poljoprivrednici reviziju pozdravljaju, ali od dugovanja ne odustaju. Da li je unešeno u trezor ili nije, to nije do nas. Mi samo protestujemo da se isplati i ono što je u trezoru i ono što treba da bude. Samo u federaciji registrovano je 52.000 porodičnih poljoprivrednih gazdinstava, 110.000 osoba. Mnogi od njih već odavno se nalaze u redu za obrok koji sebi ne mogu osigurati. Tina Jelen Dizdar, N1 Sarajevo. Ultra Europe festival je najjači događaj ikad održan u Hrvatskoj. Poručili su organizatori tog festivala na konferenciji za novinare u splitskom novouređenom hotelu Park. Do samog početka Ultra Europe festivala ostalo je još tjedan dana. Novaj su počele pripreme oko postavljanja 4 pozornice na Poljudu, s kojih će najpoznatiji svjetski DJ-evi zabavljati mlade partijanere. Vesna Petrić iz Slovenije na Ultru dolazi već 3. godinu. Bit će preko 100 izvođača sa cijelog svijeta, znači ono, imamo top 40 DJ-eva, svi će opuštati na našem festivalu i stvarno bit će ludnica. Stiže gotovo 150.000 mladih koji će donijeti preko 500 milijuna kuna ukupnih prihoda. Prodaje ide jako dobro, mogu sad već potvrditi da smo rasprodali svi 3-day GA ulaznice preko interneta, tako da sad se može kupiti isključivo na venue ili jednodnevne ulaznice koje se daju u prodaju. Mladi traže povoljniji smještaj, cijene nisu previše pale, iako je u Splitu registrirano trenutno 19.000 kreveta. Sa sanitarnim čvorovima neće biti poteškoća jer će biti dovoljno kemijskih zahoda, a čini se kako ni ilegalni taksisti neće zaraditi kao prošle godine. Kako bi osigurali posjetiocima festivala da još jasnije razlikuju crne od legalnih taksija, dogovorili smo sa organizatorima da daju jednu naljepnicu koju će ekskluzivno jedino ima naši taksisti i preko čega će posjetioci Ultre biti obavješteni da se radi o legalnim taksijima sa normalnim cijenama. Cilj Ministarstva turizma je da se Ultra u Splitu produlji barem do 2020. godine. Tu vidimo jako puno drugih sinergijskih efekata pozicioniranja i brendiranja Hrvatske na tržištu muzičkih festivala, na tržištu koje posjećuju dakle mladi ljudi i tu nam je dugoročni strateški cilj osigurati da ti mladi ljudi u svojoj skorijoj i daljnjoj budućnosti imaju naviku dolaska u Hrvatsku.
Iza mojih leđa nalazi se sjeverna tribina koja će poslužiti kao glavni ulaz za partijanere koji će se potom spustiti ovdje na poljudski travnjak. Za sada je nakon incidenta sa kukastim križem poljudski travnjak samo jednim dijelom prekriven folijom. Takav će biti za nekoliko dana i cijeli travnjak kako ne bi došlo do ozbiljnijih oštećenja. Ina Dukan, N1 Split. Zapadna Europa danas bilježi rekordno vruć dan. U britanskom zoološkom vrtu pobrinuli su se za primjereno osvježanje životinja. Stigli smo do vremenske prognoze. Što nas čeka, zna Dunja Macoko Drvar. Dobar večer. Na satelitskim slikama vlada vedrina i to ne samo nad našim područjem, nego nad većim dijelom kontinenta. U području gdje ima malo više vlage, a u koje pripada i istočni dio Hrvatske, poslijepodne je bilo malo oblaka lijepoga vremena. Na vrijeme, kao i prošlih dana, utječe golema anticiklona koja ima središte iznad Baltičkog mora. Atlantski poremećaji ulaze u kopno zapadne Europe, ali ovo područje visokog tlaka zraka zasad usporava njihovo prodiranje dalje prema istoku. Na večer će se oblaci izdići i pun mjesec će nas gledati s vedroga neba. Usput, noć će biti povoljna i za promatranje sjajnih Jupitera i Venere koji se ovih dana nalaze neuobičajeno blizu. I sutra danju bit će većinom sunčano, što više i ujutro i tijekom poslije podneva uglavnom vedro. Vjetar većinom slab, u Slavoniji još uvijek ponegdje umjeren sjeverni i sjeveroistočni, kao i u planinskim područjima. Uz obalu burin i maestral, većinom slab, a samo ponegdje u splitskom akvatoriju može poslije podne biti umjerenog maestrala, zapadnog vjetra. On će biti nešto izraženiji na srednjem Jadranu te na otvorenom moru južnoga Jadrana, kao i obično, no tamo maestral puše sa sjeverozapada. Najmanja vidljivost bit će slična kao danas, oko 20 km, a najveća nešto malo manje nego danas, oko 40 km. More se pomalo grije, kako se grije i zrak. Pred stanovnicima Splita je peta po redu tropska noć, odnosno noć s temperaturom višom od 20 stupnjeva, u Dubrovniku već sedma. I na kopnu će biti osjetno toplije nego noćas, pa je velika vjerojatnost da će i u nekim gradovima, većim gradovima, isto tako u noći se zadržati temperatura iznad ili oko 20. Dnevna temperatura je još malo viša nego danas, većinom između 29 i 34 stupnja. UV indeks visok, pa pokušavajte izbjegavati boravak na otvorenom u rano poslijepodne i svakako koristite zaštitu za kožu i oči. Trend porasta temperature nastavit će se i idućih dana i to otprilike tempom od stupnja po danu. I oblaka dnevnog razvoja bit će sve manje i manje, a vjetar sve slabiji. I noći će biti sve toplije pa se nećemo moći osvježiti niti tijekom noćnih sati. U ponedjeljak još za stupanj toplije, a čini se da će vrhunac vrućine biti u srijedu. No o tom potom naravno. Ugodan vam večer. E sad, koliko će biti ugodna s obzirom na temperature? U svakom slučaju dnevnik je gotov, toliko pratite nas i dalje ne samo preko TV prijamnika nego i portala n1info.com te Facebooka i Twittera. Budite i uz dnevniku 22. Ugodna večer.